U četvrtoj epizodi specijala Poduzetnički mindset nastavljamo s kratkim rezovima govora i panela koje smo mogli čuti na istoimenoj konferenciji, održanoj početkom rujna. Kriza je jedan od najkorištenijih izraza ove godine, a hoće li u njoj neki uspjeti pronaći i priliku, tek treba vidjeti. Zbog toga su o krizi kao prilici raspravljali Bernarda Cecelja, osnivačica tvrtke Bernarda, Ana Lisak, vlasnica cateringa Lisak i Joe Bašić, osnivač tvrtke MPG i promotor festivala Ultra Europe, a pod moderatorskom palicom direktora 24 sata Borisa Trupčevića. Ne propustite novo izdanje emisije Poduzetnički mindset sa Sašom Cvetojevićem u ponedjeljak 12. listopada od 21 sat, samo na N1 televiziji.